za 30-godišnjicu Hajde ludimo, izvukla sam narančastu haljenicu i gledam kako sam bila tanka, mršava i kako su mi u to doba govorili, ali ne samo zločestilju, nego i dobronamjerni. Dobronamjerno. Kak si debela, daj noge, ovo, ono, trbuh. To ja gledam, pa gdje, to nema, nema me, nije me bilo. U to bilo ništa nije stalo, da. A kamoli neki trbuh i ekstra noge. Da, tako da to stvarno treba na tome raditi. Trebamo osvijestiti, posvijestiti što je body shaming i što, kako voljeti svoje tijelo.